se što najviše voliš u košarci i što vi radite? Kada igramo. Ja sam Nina Kotrulj, igram za ABC Zadar i najviše mi se sviđa to što će se okupiti puno igrača i igrat ćemo s njima i slikat se. Koga želiš najviše upoznati? De Coloa. De Color, jesi li bio možda na nekoj utakmici na našem turniru, možda na utakmici Zadra? Na svakoj je igra Zadra. Pa kako to igrači dolaze i puno je bude, moramo se slikati s njima i potpisa dobivati. Jesi li već vidio nekog poznatog? Jesam. Jučer smo se slikali i sa igračima CSKA nakon utakmice Zadar CSKA. Uzor mi je Jan Veseli. A znaš da Jan Veseli dolazi ovdje danas? Da. Jel se veseliš upoznati? Da. Što ti se najviše sviđa kod njega? Sviđa mi se igra u NBA-u, visina, dobar je u reketu. Tako. Najviše mi se sviđa što dolaze igrači, igra se basket ovako i to. Koga veseliš se upoznati? Young Vesela. Što ti se najviše sviđa kod njega? Visok je, centar, dobar i tako. Jesi ga gledao na utakmici? Gleda sam, jesam i danas ću. Pozdrav evo svim gledateljima, tu smo sa Jovićem, djeca su te doslovno okupirala s autogramima, kako je biti ovdje na Kids Day u Zadru? Fenomenalno, hvala prvo na pozivu, gledam ove klince kao ja kad sam bio mlađi, eto, došli smo da ispoštujemo neke nove talente, verovatno neke nove reprezentativce. Ja sam uvek za ovakve događaje i drago mi je da je to puno klinaca mogu. Vaš osvrt na naš turnir Zadar Basketball Tournament, četvrto izdanje, recite nam što mislite? Moje treće u Zadru, eto da pohvalim i grad i klub koji su napravili ovakvu ideju i tako da kažem pred sezonsku ABA ligu napravili ovakav turnir, fenomenalne ekipe su uvijek na turniru i dobar uvod za sve ono što očekuje ABA ligaša ove godine. I moram da pohvalim naravno i odziv Zadrana ovdje kod vas u dvorani. Da. Hvala puno, nećemo te zamarati više, ostani tu i slikaj se sa svojim fanovima. Hvala vam.